drage naše gledateljice i gledatelji, nadam se da vas još nije napustila uskrsna radost. Mi smo ovdje uvijek radosni, kako i ne bismo bili kad redovito imamo dobro društvo, a danas imam i dobre vijesti. Nakon godinu dana pauze mogu reći da je ove godine uskrsnuo i Uskrs Fest. I kao što Uskrs nosi razne novosti, tako i ovogodišnji Uskrs Fest donosi razne novosti. Između ostaloga, tu su nova lica u organizaciji festivala, a među njima je i moja današnja gošća Marija Husar. Rimac, Marija, dobro nam došla. Još bolje vas našla, hvaljen Isusi, Marija, i sretan Uskrs. Navijek je hvaljen, sretan Uskrs. Naravno, dragi gledatelji, sretan Uskrs. Sretan Uskrs. To smo propustili reći. Marija, ne trebate. Ti jesi novo lice u organizaciji Uskrs Festa, ali nisi novo lice našim gledateljima, pretpostavljam. Ali kako je došlo do toga da si postala, evo, umjetnička direktorica Uskrs Festa? To samo dragi Bog zna, dragi Marine. Pa onda nam podijeli s nama da i mi, evo, saznamo. Kako sam ja prepuštena Božoj volji, tako je, evo, valjda došlo i do ove suradnje. Don Mihael me jedan dan nazvao i pitao, zapravo, imali smo neko snimanje, jel bi ja dala par savjeta oko Uskrs Festa, da bi on to radio. Sam rekla, nema problema, misleći da ćemo popiti kavu, ja ću, s obzirom da sam vodila Bonofest, svojim iskustvom ću ja nešto tu pomoći. I onda je on mene proglasio umjetničkom ravnateljicom Uskrs Festa i to ti tako, eto, to je tako krenulo jedno s drugim i to je to. Don Mihael je Don Mihael Prović, on tako je novi generalni direktor tako festivala, inače moje gore list, to je Splićanin. Kao ja, idem, znači, ima pregovaračke kvalitete dosta dobre, izražene. Jako dobre. Olo, dovedete pred gotov, čini gotovo, izvoli, nema radi. Nema pobune. Ali ipak vjerujem da je on vidio posao koji si napravila na Bonofestu i vjerujem da će ti to iskustvo s Bonofesta pomoći i da ti već pomaže u organizaciji ovog festivala. Pa je. Odličan tim s kojima dugo godina surađujem i evo, ja mislim da smo stvarno tom svojom suradnjom i nekako ljepšali i oplodili duhovnu glazbu u Hrvatskoj. Evo, Goran Kovačić i Saša Miočić, oni su glavne face što se tiče aranžmana i glazbene produkcije. A redateljica ove godine Uskrs Festa će biti Petra Radin. Pa počeli smo s jakim imenima, dakle ovo je već jedan poziv našim gledateljima da dođu. Apsolutno. A što možemo očekivati? Evo, pročitao sam jedan intervju na Bitnonetu i tamo se spominje profesionalizacija, da se ide prema tome da bude jedan moderni izričaj glazbeni, da budu tekstovi profesionalni, glazba, produkcija. Što to točno znači i kako to postići? Pa Uskrs Fest sam kao festival je godinama radio na tome i samim time što je mijenjao prostore u kojima se Uskrs Fest održavao i naravno i ljudi koji su radili sami festival. I apsolutno smatram da čovjek i sam festival kao takav, s obzirom da je veliki, uvijek mora biti spreman i na promjene. Evo, ove godine smo mi ta promjena. I što sam ja sam htjela reći? Dakle, pitanje, kako doći do toga da zaista evo, ta kvaliteta glazbe bude na razini koja... Profesionalizacija znači evo, da stvarno mi ćemo se potruditi. Dakle, ja bih to rekla, mi koji služimo. Mi smo tu da služimo našim izvođačima da bi oni bili što bolji. Da evo, samim bendom koji su stvarno vrhunski glazbenici dovedemo kvalitetu glazbe na vrlo visoku razinu profesionalnosti, zatim od same scenografije, od režije, od voditelja. A što se tiče izvođača, ove godine imamo dosta mladih amatera koji zapravo nisu nikada nastupali, ali zato smo mi tu da im pomognemo. Da budu što bolji, da budu sigurni na toj predivnoj pozornici u Vatroslavu Lisinskom. I ono što sam znala reći, ta profesionalizacija zna malo ubiti tu neku čar samog festivala. Ali zato će izvođači sa svojim izvedbama dati tu jednu, ja mislim, ljepotu, slobodu, slavljanje gospodina. I ono što bih htjela još reći, da ove godine imamo stvarno 17 predivnih pjesama.
Nema niti jedne loše pjesme. Stvarno su sve genijalne. Sad, naravno, svako će naći neku po svom ukusu, nekom će se nešto više svijet, nešto manje. Ali stvarno 17 predivnih pjesama i to su pjesme za koje se vidi da ti izvođači to žive. Da stvarno to vjeruju. Neki od njih su i sami napisali te pjesme i tekstove. I stvarno se trude i stalo im je i ja vjerujem da će publika to osjetiti. A velika promjena Uskrs Festa i novost Uskrs Festa je da ćemo sve to snimati live, da će nakon toga izaći nosač zvuka, da ćemo imati svoju vlastitu i videoprodukciju, da će svaki izvođač nakon toga dobiti i svoj video broj. Tako da, evo, zadali smo si dosta nekakvih zadataka. Pred nama je još malo vremena do same realizacije i ja se nadam da ćemo u tome uspjeti. Kad Marija Husar kaže da svih 17 pjesama su dobre, onda ja stvarno vjerujem na riječ da je to stvarno tako. Jesu. A mogu reći i da vam sigurno pomaže to što u zadnje vrijeme stvarno duhovna glazba napreduje, da ima sve više glazbenika i to glazbenika koji se s time bave zapravo u cijelom svom životu, da se bave i duhovnom glazbom. Da evo, ne boje se iskoračiti i u duhovnu glazbu. Pa je, to je velika stvar kad neko stvarno se odluči na taj veliki korak. Mislim da nekako je to bila, ajmo reći, i misija naša zajednička. Mogu tu spomenuti i svoju sestru i Alana Hržicu i evo, tu nam se pridružila i Božja pobjeda na tom putu i sestre Palić. I ima jako puno izvođača koji su to pomogli. Da taj duhovna glazba stvarno probije sve barijere koje su do sad je bile nekako na putu da dođe do ljudi. Naravno, tu puno pomažu društvene mreže, YouTube kanal i tako to, svi ti kanali do kojih danas mladi, preko kojih mladi danas stvarno mogu doći do informacije koje žele. I Bogu hvala evo na toj prednosti interneta vidi se i tih mreža. Ali stvarno je evo, hrvatska duhovna glazba doživjela jedan svoj lijepi procvat i imamo predivne pjesme i to trebamo njegovati. I još raditi na tom, jer mislim da je ovo samo početak. Znači, sad smo tek probili tu barijeru, sad je pred nama još dalek put i veliki zadatak da to još bude još bolje i još ljepše, jer za Boga mora biti sve najbolje. Ali na dobrom smo putu. Tako je. Stotine tisuća pogleda, milijunski čak pogledi na nekim pjesmama tako su je dokaz svemu ovome što si rekla. I posjećeno sami koncerata koji se održavaju po dvoranama, tako da istina. Velikim dvoranama, evo zadnji koncert je bio na Gripama u Splitu i prvi takav koncert, takav veliki. I da smo znali da će biti tako veliki, mogli smo i dvije dvorane napuniti. E, ja se sad nadam i pozivam sve gledatelje Laudato televizije da napune Vatroslav Lisinski i da stvarno onako lijepo možemo i kroz ovih 17 pjesama i novih izvođača slaviti Gospodina. Prije nego nabrojimo sve te izvođače koji će, nadam se, neka imena će sigurno biti pozitivno iznenađenje našim gledateljima i možda dodatni poticaj da dođu. Možemo spomenuti još neku novost, recimo. Nismo spomenuli nove voditelje. Da! Nove, pa ja sam dio te novosti jer ove godine nisam voditelj. Hvala Bogu na malo promjene. Voditeljski par. Falit ćeš na Marine. Pa dobro, ajde, ima, bit će. Ova vizija, biće još godina, vizija festivala mi se sviđa. Doće ajde vrijeme i novo iza mene. Dakle, Pere Ranović i Danijela Matijaca iz Splita. Tako je. Voditeljski par, novi. Jesu. Ja ne sumnjam da će oni to dobro odraditi. Nija isto, nija isto. Ima još jedna novost, a to je da ove godine nije festival natjecateljskog karaktera. Tako je, nije natjecateljskog karaktera. I mislim da duhovna glazba i sami festivali duhovne glazbe ne treba biti natjecateljskog karaktera, jer kršćanska poruka, katolička poruka je ljubav i zajedništvo. I onda, bez obzira koliko mi se trudili biti u ljubavi u zajedništvu, kad dođe natjecanje, krenu nekakva rivalstva koja po meni nisu dobra i bolje lijepo da radimo na zajedništvu nego da se događaju neke stvari koje ne nose lijepo iskustvo ljudi u svojim srcima. A
Još jedna moja želja ovog Uskrs festa je da stvarno ljudi ponesu svojim kućama jedno lijepo iskustvo, pozornice, iskustvo, glazbeno iskustvo i da to znanje, iskustvo koje će sad steći mogu prenijeti svojim župljanima ili gdje god već djeluju da mogu dalje proširiti. Dakle, to će biti cijeli jedan paket i vizualni i glazbeni. E, to je već, to već, i mene već si zainteresirala da, evo, da djecu dam punici i da dođe. Dođi, pozvan si. Hvala lijepa. Jedan od, bit će i gost izvođač, moj imenjak Marin Ivanović Stoka. Što će nam on izvesti? Pa to će biti iznenađenje. Au. Ali Marin nije iznenađenje, ali to što će on izvest, vjerujem da će napraviti jedan onako mashup nekih svojih pjesama. I evo, drago mi je da baš nekako, s obzirom da je sad izašla ta njegova monodrama iz Tame u svjetlost, evo se isprepliče u isto vrijeme i sa Uskrs festom, pa evo možemo, drago mi da je on nekakva onako, moći će i sa svojim nastupom prenijeti pozitivnu, lijepu poruku mladima. Dakle, bit će tu stvarno dobrih i lijepih novosti, a došlo je vrijeme da nabrojimo izvođače. Marija, slobodno, molim te. Hvala ti. Evo, ove godine nastupaju Viz Damjan, Meri Cetinić, Matea Horvat, Maja Mušlek, Piskatores, Frama Posuše, Rafael Judita, Skac Zbor, Vis Aurora, Grupa Oton, Dario Bezik, Vis Veritas Eterne, Antonio Tkalec, Bogoslovski band Cirah, Grupa Rim, Fra Marin Karačić i Sestre Ramljak. Meni je bilo iznenađenje vidjeti ime Meri Cetinić na listi. Pretpostavljam da je Don Mihael svoje pregovaračke kvalitete. Pa tu je i Slavko Nedić zapravo iskoristio svoje poznanstvo i poziv njoj da se prijavi na Uskrs fest. I ja sam presretna što je ona s nama jer stvarno ima predivnu pjesmu i evo, lijepo će je biti vidjeti na Uskrs festu. Rafael Dropulić. I on je na neki način uskrsnuo s ovim Uskrs festom. Pa je. Evo, oni su se tu umjetnički nazvali Rafael i Judita. Zapravo je to Ivona Zgrabljić. Imaju pjesmu predivnu koju su zajedno napisali i koja već onako dugo je čekala da vidi, da izađe na vidjelo. Biće ko dobro vino. Naravno. I pjesma se zove Vraćam se i nadam se da, evo, da će, to je baš onako jedna lijepa i njihova poruka da se vraćaju na duhovnu scenu. Fra Marin Karačić, Sestre Ramljak, pa možemo opet nabrojiti i svaki ima nešto svoje i nešto posebno. Evo, vjerujem stvarno da će festival biti dobar. I pozivamo evo gledatelja da dođu i vide tu novost i vjerujem da se neće razočarati. Marija, evo, hoćeš li ih ti i osobno još pozvati? Baš ti hvala, ali još bih samo htjela nadodati da Uskrs fest otvara grupa Dominix iz Žepča, pobjednička pjesma zadnjeg Uskrs festa. A evo, kad već pozivamo sve, onda ovim putem pozivam i sve gledatelje Laudato TV-a da nam se i u subotu priključe na misi u Bazilici Presvetog srca Isusovog u 19 sati koju će predvoditi biskup Mijo Gorski. To je evo, misa za sve izvođače Uskrs festa, ali naravno svi ste vi dobro došli. I naravno dođite nam na Uskrs fest 8.4. u 19 sati u Veliku dvoranu Vatroslava Lesinskog i pridružite nam se na 39. Uskrs festu. Vidimo se. Ali reći ću na kraju da odete i na novu web stranicu Uskrs festa i na novu Facebook stranicu Uskrs festa. Tamo ćete pronaći još neke informacije o ovogodišnjim izvođačima. Oni su se tamo na jedan lijep i kratki način predstavili. Poslušajte Mariju, dođite, sudjelujte u tim novostima Uskrs festa. Čuli smo, bit će to jedan lijep i cjeloviti paket, jedan cjelovit doživljaj i vizualni i glazbeni i duhovni i nadamo se, ja vjerujem i Marija, da će brojno od ovih pjesama koje ćete u nedjelju imati prilike čuti ostati i dalje u vašim životima, da ćete ih često slušati i da će vas duhovno obogaćivati. Do neke sljedeće emisije, drage naše gledateljice i gledatelji, lijep pozdrav!